super. 2-0 dobiti u Ligu šampiona protiv Liverpoola, koji je prošle godine igrao u finalu. Svaka čast ekipi za ovu igru i za borbu. Meni, kao osjećanje, jeste možda. Ja sam osvojio titule i to su druga osjećanja, ali kao jedna jedina pobjeda, to je sigurno najljepša to sada. Teško pisati, ali ja sam došao da pomognem ekipi i da o istoriju pišemo i meni je drago da mogu, da sam to uspio i da sam pomogao ekipi. Ali Pavkov danas kako dva gola dao, to je fenomenalno i cijela ekipa kako smo se borili, kako smo defanzivno stajali. Ali danas smo i nešto drugo pokazali što u Liverpoolu nismo, kad imamo loptu da možemo igrati, da imamo kvalitet. I to je možda falilo u prethodnim utakmicama, što smo danas, pogotovo u prvom poluvremenu, pokazali. Pa mislim da su i oni to sad doživjeli, jer jedno je nešto reći prije utakmice i drugo onda kad dođeš, izađeš tu na Marakanu pred utakmicu i vidiš tu atmosferu i osjetiš. Sigurno je to njima isto bilo nešto novo, jer oni igraju na velikim stadionima, velike utakmice, ali ovakvu atmosferu sigurno još nisu doživjeli i to nam naravno pomaže uvijek kad igramo kući, ali njima nije bilo lako. To se ne može očekivati, ali naravno mi svi smo sanjali o tome. Prije utakmice se pričamo između sebe i ajmo dobiti danas, ali to je sve ono, hajde idemo da vidimo, ali kad smo izašli danas na teren, vidjelo se u svakom, u očima od igrača, mi možemo danas da dobijemo. U ovoj atmosferi i protiv ove ekipe, što smo analizirali prvu utakmicu, ako neke stvari promijenimo, mogućnost je tu velika i lijepo da smo to uspjeli. Pritisak naš, kakav je naš pritisak? Mi smo kući obe utakmice, nismo izgubili, ovu sada dobili, naš problem je na strani, da bez naših navijača su bile ove dvije utakmice. I sad mislim da će biti navijači i to će nam isto opet pomoći. Ali vidjeli smo da možemo igrati mi, da nije to samo defanziva, da 90 minuta se braniš, čekaš kad ćeš dobiti gol ili kad ćeš primiti gol, na strani pogotovo. A mi možemo da igramo s njima i to moramo, jer inače je teško.